Druga regionalna konferencija Energetska arena 2010. Konferencija o razvoju energetskog sektora održava se 25. svibnja ove godine u zagrebačkom hotelu Westin. Konferenciju organizira Info Arena grupa pod pokroviteljstvom Ministarstva gospodarstva, rada i poduzetništva. Tema je strategija razvoja, odnosno razvoja gospodarstva vezano uz energetiku, energetske potencijale. Druga tema malo šira, ona je više regionalna i evropska, o tome kako bi se Hrvatska i regija mogli surađivati u osiguravanju dovoljne količine energije za cijelu regiju i u krajnjoj liniji za Europu, koristeći Hrvatsku kao energetski koridor. I treća je šta će biti nakon zatvaranja poglavlja 15. o energetici, znači ovaj treći energetski paket koji će biti pred nama. Cilj konferencije je da se digne svijest ljudi o energiji kao takvoj, o tome da se potaknu razmišljanja prvenstveno o očuvanju energetike, štednje energije, ali istovremeno i o mogućim pravcima razvoja energetike u Hrvatskoj, a kroz to i u regiji, znači konvencionalne energije i one alternativne bez koje neće biti opstanka na dulji rok. Konferencija kao i neke do sada će pokušati dati odgovore na niz pitanja koji se tiču energetike Hrvatske i regije i nadam se da će kroz tu konferenciju se pojačati svijest u stručnjaka, u stručnim organizacijama, kod političara i kod običnog čovjeka o tome da je energija neobnovljiva u bilo kom obliku, da je treba čuvati, da je treba promišljati način održavanja energetske neovisne Hrvatske u budućnosti.